Danas idemo u... Dino park. Dino park. Da. Imamo i sponzora današnjeg filma. Sponzor majke. Počasla kartama. 3 godine, 2 godine, 7. Švercuju. Švercujte djecu ispod ručne. Pa ja. Ajde, Irma. Opa, tu sjedi. Ja ti pored mene. Gdje tamo kod njih sjedi? Oba. Idemo. Idemo. Strašno, Harune. Nije. Vidi ga Dunja. Ova se moja boji Baja kako bi bilo da su živjeli dinosaurusi. Bježao bi oni od mene, vjeruj mi. Evo i ja bježim. Harune, je li ovaj najopasniji? Da. Vidi što je strašan. Kako se ovaj zove? Dilophosaurus. Ajša, kako se taj zove? Aj, počitaj. Triceratops. Radi triceps. Nima gdje ti je triceps. Dunja, jel ružan? Jel Dunja? Jel ružan?
Prostite, molim vas, koji ste vi dinosaurus? Kako bi vam ime dali? Irmanosaurus. Irmanosaurus. Taj bi bio najstrašniji. Kako se zove Ajša, čitaj. Kako? Stegosaurus. Pa stegosaurus. Čuda. Šta je bilo kad se opali ovaj riječ? Gdje si Stegosauruse? Bježi od mene. Sada što kad gledamo je dinosaurus, to je bio pitan za. Kako ona nisi? Unica čuju, unica puno. Blagi neki. Ja sam gore. Ajša, koji je to, Ajša? Čitaj nam. Ovaj je opasan. Male rukice. Male ručice, male. Kako se zove ovaj? Dongotaur. Daj peticu. Bravo, Amđina. Dongotaurus. Ajmo dalje. Koji je to taurus? Jel, Harune? Pingotaurus. Ti baš dobro znaš kako se ovi zovu. Ajde, pritisni da se upali. Dino park, relijep, ali za 7 minuta smo ga obišli. Trebalo bi malo da je veći. Djeco, gdje ste se to spremali? Idemo na Adrenalin park. Smijete li vi to? Da. Da, ajde vidimo. Ste vas dvoje? Jel vam lijepo ovdje? Da se ovdje penješ. Pa ti si još mali da se ovdje penješ. Ne možeš ti si mali. Ti si veliki. Jesi ti velika? Nisi, ti si mala, evo. Da. Znači mala i veliki. Bravo. Ajde, Ajla, polako. Gdje si, Ajla, lagano. Malo smo gladnili. Evo Aldina, ljudi, gladan. Baš da gladan. Kad god si na videu ti si gladan. Šta je danas na meniju? Nuggets i pomškera. Ništa tanko tu. Gospođo, kako vam je danas? Jel vam lijepo? Sve lijepo. Sam da se malo pojedini čovjek podijeli. Sve je lijepo, uredno, čisto, osoblje, ljubazno, svaka čast, velijepo.